Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Gledate Dnevnik kanala RI. A evo što vam večeras donosimo. U Gorskom kotaru proglašene izvanredne mjere zaštita od poplava. Intervencija je bilo i u Rijeci. Kiša prouzročila mnogobrojne poplave od Indeksa, restorana, tu Crvene kuće u kompleksu Benčić, prometnica. Gužve na gradskim grobljima. Najviše građana očekuje se na sam blagdan svih svetih. Moram reći da ovaj vikend građani su iskoristili svaki slobodni trenutak i vedar dan da posjete groblja, što se može i vidjeti gdje su brojna groblja mjesta već uređena. U Primorsko-goranskoj županiji do sada zabilježeno 15 slučajeva zaraze hripavcem. Nešto dojenčadi, najstarija osoba ima 52 godine, veći dio su školarci i nešto studenata. Vaterpolo klub Primorje gostuje u Budimpešti protiv BFSC-a. Klasična mađarska igra, brzi su, dobri šuteri. Sutra na Kvarneru, ujutro sunce, popodne oblačno, mjestimice s kišom. Zbog obilnih padalina tijekom noći i jutra u Gorskom kotaru zabilježen je rekordni vodostaj rijeke Kupe. Proglašene su izvanredne mjere zaštite od poplava, a intervencija je tijekom jutra bilo i na riječkom području. Noćašnja količina kiše ponovno je bila obilna. Od jučer u 8 sati do jutra u 8 sati palo je 87 litara kiše po četvornom metru. Nakon 8 sati palo je još 37 litara kiše po četvornom metru. Problema je bilo i u Gorskom kotaru, gdje je na vodomjernoj postaji rijeke Kupe kod Hrvatskog izmjeren rekordni vodostaj od 445 centimetara. Voda nije doprla do kuća, no dio cesta u Kupu je zatvoren. Odrađene su intervencije s ciljem sprečavanja većih šteta, no kiša je stala pa se očekuje i snižavanje vodostaja. Zbog obilne kiše i juga, brojne intervencije imali su i riječki vatrogasci, no na sreću većih šteta nije bilo. Gdje smo ih do nekih 10 ujutro i smirivanja vremena na području grada odradili 20-ak vezano uz oborinsku kišu i na području županije čak 50 intervencija. Kiša je počela obilnije padati oko 4 ujutro, a oko 5 su počele prve intervencije. Kiša prouzročila mnogobrojne poplave od Indeksa, restorana, tu Crvene kuće u kompleksu Benčić, prometnica, razno raznih privatnih objekata, poslovnih objekata itd. Ovakve intervencije postale su već uobičajene. Pa neću reći na tjednoj bazi, ali dosta često se dešavaju. Pa spremni smo kako za poplave, tako i za sve vrste intervencija. Problem je i lišće koje pada i začepljuje odvode. Premda se čisti u najvećoj mogućoj mjeri, nemoguće je svaki put sve sanirati na vrijeme. Svaka kiša, obaraju se neki novi rekordi, isto tako grade se ceste, možda se neki potoci, neki sljevovi oborinskih voda zatvaraju, preusmjeravaju. Dio riječke središnje tržnice je već uobičajeno zbog plime i obilne kiše i dalje poplavljen. Pa došli smo u 7, poplava, kiša, sve se smočilo. Prvih nekoliko sati smjene prodavači su se borili sa saniranjem štete. Vodom, poplavom. Uđela je u kioske, uđe voda, kad je to sve šupi. Poplave ovakvih razmjera nisu uobičajene, no posljednjih tjedan dana, nažalost, prodavači ih sve češće doživljavaju. Ali prije nije bilo tako godina. Mi smo tu već 30 godina. Nije nikad bilo ovako. Prema riječima Zorana, more se izlilo do pola ulice, a na njegovoj snimci od jutros jasno se vidi o kakvoj situaciji se radilo. Poplava, poplava. Za oko 15 minuta cijele ulice Zagrebačka je bila, dio gore Lesinskoga, isto krcata mora. I kiša još pušuje pljusak i to je to, samo raste neminovno i došlo je do standa skroz. Bračni par Plavčić već je naučen na takve uvjete rada. Obujete čizme, kabanice i radite, nema tu rad na otvorenom, je takva situacija da nema tu milosti.
Ovisno o poziciji, neki štandovi nastavljaju s radom u takvim uvjetima, dok su neki ipak na većem udaru. Kako se ko predomisli, kakva je situacija, da li ima robe, da li se može doći do skladišta, kod mene zgodno što je blizu skladišta, pa mogu prići. I stavimo kolica visoka i dođemo robu i to je to. A dakle, neki štandovi onda ipak i ne mogu raditi u tim uvjetima? Pa najčešće ne može. Tekstil je dole prvi, najniži, on najviše poplavi, to je definitivno i ova ulica Zagrebačka zapad, oni su prvi koji potapaju. Unatoč neočekivano lošoj situaciji, kupaca ipak ima. Ma ima, uvijek dođe ljudi, uvijek dođu zbog ribe, zbog ovog, uvijek, ali normalno da je manje, tako je vrijeme. Iako je mjesec listopad, uz rujan i studeni najkišovitiji mjesec na našem području, ipak je ovo količina koja je znatno veća od prosjeka. Večeras nas ipak čeka mirni period. Ono što je interesantnije je sutrašnji dan, dakle još u prijepodnevnim satima očekuje se ipak relativno stabilno vrijeme, međutim na širem riječkom području može biti povećane na oblake, dakle kad gledamo cijeli Kvarner bit će pretežno djelomično sunčano. Međutim, na riječkom području na oblaka će se ipak postupno povećavati. I tako da već sutra u prijepodnevnim satima postoji mala mogućnost za slabu kišu. Kako dan bude odmicao, oblaka će postupno biti sve više na cijelom području, pa onda raste ponovno i vjerojatno za kišu. Na večer sutra već može biti i lokalnih pljuskova. Kišobrani, čizme i puno strpljenja ipak će nam još neko vrijeme biti saveznici u svakodnevnom životu. Počinje sezona grijanja. S obzirom na prognozirano hladnije vrijeme, u četvrtak 2. studenog 2023. godine u toplanama u sustavu Energa postupno će se pokrenuti grijanje čime one prelaze na zimski način rada. U zimskom načinu rada toplinski sustavi Srdoči, Zameč, Kurinje, Podmurvice, Kozala, Vojak i Gornja Vežica radit će u 24-satnom režimu, a svaka zgrada u sustavu sukladno zajedničkom dogovoru sustanara može odrediti dnevne periode grijanja. Podsjećamo da korisnici svih sustava mogu samostalno odlučiti o terminu početka grijanja, neovisno o službenom početku, te putem ovlaštenih predstavnika stanara zatražiti pokretanje svojih podstanica. Za sve dodatne informacije građani se mogu obratiti Energu putem elektroničke pošte na podrška@energo.hr ili besplatnog telefona 0800 353 040. Stoji u priopćenju Energa. Na groblju Drenova u aleji poginulih branitelja Domovinskog rata te na centralnom križu brojna izaslanstva položila su vijence u znak poštovanja prema svim preminulima. Program nije poremetila ni snažna i obilna kiša. Povodom blagdana svih svetih predstavnici grada Rijeke, Primorsko-goranske županije, policije te udruga proizašlih iz Domovinskog rata položili su vijence u aleji poginulih branitelja Domovinskog rata na gradskom groblju Drenova, a potom i na centralnom križu gradskog groblja Drenova. Naših preminulih, naših mrtvih uglavnom sjećamo se svaki dan i dok god se sjećamo oni ostaju živi, ostaju sa nama. Međutim, ovo je običaj u oči svih svetih položiti vijence zapaliti svijeće i na taj način odati poštovanje prema svim preminulim, ali isto tako sjetiti se naših branitelja. Iako kiša koja je padala u jutarnjim satima nije poremetila predviđeni program polaganja vijenaca i paljenja svijeća. Nikad nas ne može to ni spriječiti i ne smije nas ružno vrijeme spriječiti u ovakvim danima kada se prigodno prisjećamo svih naših poginulih policajaca, vojnika i civilnih žrtava koji su stradali za vrijeme rata i od bolesti nakon rata, tako da nema to veze sa ružnim vremenom, to moramo ispoštivati. Počast 222 poginula hrvatska branitelja odana je diljem Primorsko-goranske županije. Vrijeme ne može spriječiti hrvatske branitelje, članove njihovih obitelji, da evo povodom ovog dana sjećanja na sve umrle, preminule i naravno poginule hrvatske branitelje u vrijeme Domovinskog rata, da im evo paljenjem svijeća i polaganjem vijenaca odamo počast, trajno sjećanje svih nas na njihovu žrtvu, ne smije biti zaboravljene. Osim na Drenovi, vijenci su od strane izaslanika polagani na centralnim križevima Grobalja Trsat, Kozala i Zamete na partizanskom groblju Kozala. Epidemija hripavca u Hrvatskoj ne jenjava. U Primorsko-goranskoj županiji zaraženo je 15 osoba, među kojima najviše djece školske dobi. Najveći problem su roditelji koji odbijaju cijepiti djecu, ističu liječnici.
epidemijom hripavca koja se trenutno širi Hrvatskom u Primorsko-goranskoj županiji, do sad je zaraženo 15 osoba, najviše djece osnovnoškolskog i srednjoškolskog uzrasta. Prvi simptomi kod zaraženih i naznake epidemije hripavca počeli su se javljati još u kolovozu. Pa zapravo se radi o jednoj respiratornoj infekciji koju uzrokuje bakterija Bordetella pertussis, koja se može liječiti s antibioticima, a inače se zapravo prevenirati može cijepljenjem i to je jako dobra metoda da se prevenira, da se bolest uopće ne razvije. Iako se bolest veže uz učeničku životnu dob, među 15 zaraženih u našoj županiji nalaze se različite dobne skupine. Nešto dojenčadi, najstarija osoba ima 52 godine, veći dio su školarci i nešto studenata, znači nekakve populacije koje međusobno komuniciraju, koji su u bliskom kontaktu. Kako dodaje, većina zaraženih u Primorsko-goranskoj županiji bila je cijepljena protiv hripavca, no kako imunitet dobiven cijepljenjem opada s godinama, apsolutna zaštita procjenjuje se tek na 3 godine, nakon čega je potrebno docijepljivanje. Naravno da imunološki sustav, osim toga i cijela ova situacija što smo bili dosta i zaštićeni, isto malo doprinijela tome da smo sada malo osjetljivi na nekakve druge patogene, ne samo na pertussis, nego i na, možda ne znam, bila je priča o hemolitičkom beta streptokoku. No isto tako postoji problem koji imamo, a to je u stvari zbog toga što određeni roditelji ne žele cijepiti svoju djecu. Bolest se u početnom stadiju manifestira kao svaka druga infekcija. Curenje nosa, nekakav kašalj, blaga temperatura, a onda zapravo kreće sa tim nekakvim stadijem baš aktivnih tih paroksizma kašlja, što zapravo znači da to budu napadi koji traju 1 do 2 minute i onako zaista iscrpljuju. Dosta je opasno kod male djece i dojenčadi jer zapravo mogu dovesti do apne, to je ono u stvari kad dijete prestane disati i kad u stvari ugrožen život djeteta. Otežana okolnost je i poprilično dugo trajanje bolesti, kao i mogućnost pojave mnogobrojnih komplikacija. Prvi stadij traje 1 do 2 tjedna, otprilike može trajati, ovaj drugi može trajati od 2 do 6 tjedana, onda još rehabilitacija, odnosno oporavak 1 do 2 tjedana, tako da se oduži i na 2 mjeseca. Bolest se prenosi kapljičnim putem, odnosno bliskim kontaktom. To može biti zapravo neki prijevoz, to može biti u nekakvim vrtićkim skupinama i dakle u nekakvim grupama. Zato se i preporuča da dijete za koje znamo da doista ima hripavac ili da je bio u kontaktu sa nekim koji ima hripavac jer inkubacija traje 9 do 10 dana, da zapravo ostane kući 21 dan nakon što je bilo u kontaktu. A evo kako razlikovati hripavac od obične prehlade. Glavni su ti paroksizmi kašlja koji su onako baš tipični i koji stvarno izazivaju velike napade kašlja, što inače kod obične prehlade nemate. Imate tu i tamo nekako zakašljavanje, ali ovo vas zaista iscrpi, to je onako suho, jedno stvarno spazmatični kašalj. U klinici za pedijatriju KBC-a Rijeka do sad je hospitalizirano 2 dojenčadi koja nisu bila cijepljena. Njihovo liječenje prošlo je bez komplikacija te su otpušteni iz bolnice. Zadnji prijavljeni slučaj smrti od hripavca u Hrvatskoj bio je u 2018. godini. Sutra je blagdan svih svetih. Posljednjih nekoliko dana u blizini gradskih groblja, kojih je u Rijeci 8, pojačane gužve. Najveća posjećenost očekuje se sutra i u četvrtak na dušni dan. I ove godine grad Rijeka je omogućio besplatne gradske linije kako bi se smanjile gužve. Uoči blagdana svih svetih građani uobičajeno obilaze grobna mjesta svojih najmilijih. Unatoč lošem vremenu, gužva na centralnom groblju Drenova traje već nekoliko dana. Moram reći da ovaj vikend građani su iskoristili svaki slobodni trenutak i vedar dan da posjete groblja, što se može i vidjeti da su brojna grobna mjesta već uređena. Nadamo se da će nas i sutra vrijeme poslužiti i u biti da će na dan svih svetih i kasnije na dušni dan, da će groblja biti u svojem najboljem i najljepšem izdanju. A velika gužva očekuje se ovih dana i na prometnicama, te se građani mole za korištenje javnog gradskog prijevoza. Da se što više njime služe, da izbjegnu se na taj način prometne gužve na prilaznim cestama grobljima, s tim da moramo napomenuti i na stranicama grada i Autotrole da obavijest, znači linije koje vode prema gradskim grobljima biti će besplatne za putnike. To su linija 2, 3, 4 i 5. Na području grada Rijeke nalazi se 8 groblja. Nalazimo se na najvećem gradskom groblju, to je Drenova. Osim ovdje na Drenovi i 2 su manja groblja, na Drenovi Gornja i Donja Drenova, Zamet, Kozala, Trsat, Draga i Sveti Kuzam.
Iako je centralno gradsko groblje Drenova površinski najveće, prema broju sagrađenih grobnih mjesta i sahranjenih pokojnika najveće je ono na Kozali. Kozala, odkad je započeta se voditi knjiga mrtvih, odnosno knjiga ukopa, to je bilo 1872. godine i prošle godine smo obilježili 150. godišnicu groblja Kozala, sahranjeni cijeli grad, 118.000 ili 116.000 pokojnika. Sveukupno je na području grada Rijeke u grobnim očevidnicima upisano 164.000 pokojnika. Nažalost, brojka je velika. Tijekom pandemije, nažalost, zaista se povećao broj sahrana. Sada se primjećuje, znači, ta stagnacija, odnosno da smo živi. Komunalno društvo Kozala i grad Rijeka uvijek vode računa o tome da osiguraju dovoljan broj grobnih mjesta za potrebe sahrana svih njihovih korisnika. Zato se, evo, upravo ovdje na Drenovi proširuju stalno grobna polja. Izgrađeno je novo grobno polje G11 sa 306 novih ukopnih mjesta. Upravo je završena izgradnja, a sad slijedi onaj klesarski dio uređenja grobnih mjesta nakon kojih će biti slobodna i ponuđena na tržištu. To je vrijednost investicije za koju je komunalno Kozala izdvojilo oko 510.000 eura. Grad Rijeka ulaganja u gradska groblja čini putem programa održavanje komunalne infrastrukture, kroz koji je u posljednjih 5 godina uloženo oko 1.354.000 eura. Upravo iz tih sredstava, nakon blagdana svih svetih, započet će opločavanje prostora ispred odarnice na groblju Trsat. U nastavku vijesti iz susjedne županije. Bespravna gradnja njemačkog para u Istri bila je tema tiskovne konferencije IDS-a. Ono što je ovdje alarmantno, ja bih to tako rekao, jeste da vlasnici iz Njemačke, iz jedne visoko uređene države, se na nacionalnoj njemačkoj televiziji, pa mogu bih reći, hvale time da je u Istri super, da su ostvarili svoj san, da sada su konačno ispunili svoju želju i da imaju objekat na Jadranskom moru. Dakle, došli smo do toga da bespravni graditelji, iako znaju da je nešto nelegalno, bez ikakvog suzdržavanja pričaju o tome na nacionalnim televizijama država Europske unije. Krajem studenog prošle godine protiv bračnog para poslana je i prijava Državnom inspektoratu. Naglasio je Paus i istaknuo kako ovaj primjer pokazuje da je Državni inspektorat podkapacitiran za kontrolu procesa koji se događaju na terenu. IDS toga traži da država spusti ovlasti građevinske inspekcije na regionalnu ili lokalnu razinu. Da pojednostavi postupke i da povećamo kazne kako bismo mogli sasjeći to u korijenu. Dakle, čim se nelegalna gradnja pojavi, dolazi građevinski inspektor koji je na lokalu i zaustavlja to u temelju. Samo tako možemo zaustaviti bespravnu gradnju, a na ovaj način, kada postupci traju godinama i građani, odnosno bespravni graditelji, vide da se ništa ne događa, samo će i dalje bujati. Nama je potrebno sustavno rješenje za navedeni problem, kako bi stvari zaustavili u korijenu, a jedini način je spuštanje ovlasti. Istaknuo je Paus i dodao kako je u borbi s bespravnom gradnjom 16 gradova i općina iz Istre pokrenulo i portal www.bespravnagradnja.hr. Na kojem se može a. vidjeti koliko je velik taj problem, b. građani anonimno prijaviti svaku bespravnu gradnju i c. svaka ta bespravna gradnja direktno se šalje općini na kojoj se nalazi, ali i Državnom inspektoratu. Tako da djelujemo i pokušavamo pritisnuti Državni inspektorat da reagira što je prije moguće. Nastavak je to kontinuirane suradnje između Istarske županije i jedinica lokalne samouprave, konkretno u ovom slučaju o ulaganju u kulturnu baštinu Istre kao važnog segmenta u prepoznatljivosti i očuvanju našeg identiteta. Tako će županija kroz trogodišnje razdoblje u 95%-tnom iznosu financirati izradu statuta Oprtlja kao sedmog u kolani od statuta. Oprtljski statut je kao jedan projekt, jedan od bitnijih projekata, rekao bih, što se tiče književnosti, odnosno izdavačkog dijela, što se tiče općine Oprtalj, vjerujem i Istarske županije, s obzirom da je to jedan od nizu statuta koji će se odraditi kroz projekt Kolana statuti, tako da, kao što je jedna bitna stvar da se zna da šta je sve Oprtalj kao mjesto, kao sredina, kao
općina u staro vrijeme bila, da je to neka vrijednost koju moramo prenijeti i kasnim generacijama, ne samo županije, nego i naše općine, tako i šire. Kada je riječ o kući fresaka u Draguću i kući kaštela u Momjanu, radi se o ugovorima o suradnji gdje će županija u iduće 3 godine s 13.000 eura godišnje sufinancirati njihove programe i projekte uz financijsku podršku grada Buja i općine Cerovlje te tamošnjih turističkih zajednica. Ovim ugovorom mi osiguravamo daljnje kvalitetno funkcioniranje i kuću u Momjanu i ove kuće fresaka u Cerovlju i tako osiguravamo ono što je malo prije rekao župan, a to je baštinjenje naše kulture i držanje onoga što je naše i pokazivanje naše kulture, naše vrijednosti svijetu. Činjenice i dokazi govore da smo bogato područje kulturom, kulturnom baštinom, imamo niz crkva sa freskama, obnavljamo jedan kaštel gdje je naravno Istarska županija prepoznala svoju ulogu i dala veliki doprinos svemu tome. Župan Boris Miletić istaknuo je da je istarska kultura i baština naš DNK i stoga je važno ulagati u njeno očuvanje. Mislim da trebamo njegovati našu kulturnu baštinu koja je bogata, prije svega omogućiti našim građanima da se s njom upoznaju, ali i brojnim posjetiteljima koji dolaze u Istru. Evo, mogli smo čuti da smo jedan od najbogatijih područja po broju fresaka u čitavoj Europi. Mislim da to možemo biti ponosni i na ovaj način, dakle, županija pomaže našim jedinicama, gradovima i općinama sa financijskim sredstvima kako bi se i kuća od kaštela i kuća od fresaka i, dakle, opratalski statut ovoga i održavali. U ovom segmentu statuta se radi o izradi, dakle, same publikacije vrijednosti negdje oko 60.000 eura, dakle, to nisu mali novci, ali kažem još jedno, moramo njegovati svoju kulturnu baštinu. Potpisani sporazumi usmjereni su, kako je istaknuto, prvenstveno lokalnom stanovništvu, o čemu govori i osnivanje partnerskog vijeća kao novina sporazuma. Partnersko vijeće kao jedno savjetodavno tijelo gdje zapravo želimo puno snažnije uključiti lokalno stanovništvo jer nam je jako stalo da nas domaći ljudi savjetuju o tome na koji način dalje. Oni naravno znaju najbolje koje su njihove potrebe, a svi ovi prostori su učinjeni upravo za njih. Otvoreni su njima za njihove potrebe i vjerujem da će na taj način kroz to partnersko vijeće zapravo još bolje zaživjeti u sredinama u kojima se nalazi. Pročelnik Torbica najavio je skorašnje potpisivanje ugovora o kući Orgulja s općinom Sveti Lovreć Pazenatički, projekt koji bi se trebao realizirati u iduće 3 godine. Nakon što su se plasirali na Final Four Hrvatskog kupa, vaterpolisti Primorja sutra putuju u Budimpeštu gdje će se u četvrtak igrati susret 3. kola LEN Eurokupa. Primorje je do sad u Eurokupu upisalo pobjedu i poraz te putuje u Budimpeštu na novo europsko gostovanje ove sezone. Protivnik je BVSC. Klasična mađarska igra, brzi su, dobri šuteri, tako da evo, pripremit ćemo se kroz koji dan za njih i evo, mislim da ćemo biti spremni. Domaćin ima isti skor kao i Primorjem. Za prolazak ove izjednačene grupe uspjeh u gostima bio bi krucijalan. All the teams in the group, so also the Hungarians are the same level as us. And yeah, it's gonna be really difficult to win there, but I think we have a really good chance when we play good. Susret se igra u četvrtak od 19 sati i sada predstoji još završna analiza protivnika. Imaju par dobrih igrača na koje treba obratiti malo bolje pozornost. Analizirali smo njihove igrače više manje i probali smo pronaći te njihove neke slabosti i kako se obraniti od toga i kako ih napasti. Osvrnuli su se igrači na uspjeh proteklog vikenda na kvalifikacijama za Final Four Kupa Hrvatske. Pobjedili smo na peterce. Mislim, oni su realno bili tamo favoriti, a mi smo uspjeli pobijediti, ostvarili taj Final Four koji ćemo igrati, mislim, 1. i 2. 12. Nakon prošlosezonske pobjede u susretu za 3. mjesto, Primorje je tako opet pobijedilo Mladost u gostima na peterce. Sada već gledaju prema Final Fouru. Možda bolje protiv Juga, mislim, tu smo u Rijeci pokazali da smo
konkurentni s njima i da ih možemo stisnuti, a možda i dobiti ako sve bude kako treba. Who knows, in the final four it can happen anything. Ova mlada ekipa Primorja koja raste iz utakmice u utakmicu pokazala je zaista da se nikoga ne boji i da je sve moguće. Toliko u Dnevniku za večeras. Hvala vam na pažnji i ugodan nastavak večeri.